ja ću reći svoje mišljenje kako bi navijači trebali gledati na klub. On ne smiju gledati ni Zdravka Mamića, ni nekog drugog koji je u tom trenutku klub. On mora gledati, ako su pravi navijači, svoj klub. Nekad je to bude s dobrim rezultatima, nekad kad su loši, ali uvijek moraju voliti taj klub. Tako, to su meni pravi navijači. Tako da ono, ja ne vidim da je sad problem neki u Zdravku Mamića, sutra će biti neko drugi. U moje vrijeme je bio Zlatko Canjuga. Tako da ono, to nisu pravi navijači. Nije bilo ime, nije, u ono vrijeme niti ime nije odgovaralo, niti baš predsjednik nije odgovaralo, sve jedno publika problem. Je bila. Tako, uvijek je neki problem, da. Ali navijači, on mora biti s klubom i u dobrom i u lošem. Što se događa, Edo, dugi niz godina si u Zagrebu, iskustva puno imaš, prošao si kroz Dinamo puno, puno lijepih i onih manje lijepih priča, pa i onom, u onoj Ligi za bedaka znalo je biti više, puno više gledatelja nego i Ligi za ostanak nego što ih je danas na stadionu. Što se to događa sa navijačkim pukom generalno u Zagrebu? Vidimo malo problem i kad igra i CD Vita Cibona, tu je negdje 2000 ljudi, a dva najbolja zarebačka košarkaška kolektiva. Hokej se isto počeo malo boriti u zadnje vrijeme s tim stvarima. Futsal Dinamo ima svoju priču ako govorimo o brojnosti onih najvatrenijih navijača. Vaterpolo muku muči, odbojka da dalje sad ne nabrajamo. Redino rukometni klub Zagreb kad se igra u Europi, u Areni Zagreb, zaista ove godine su, moramo i pohvaliti, bili na visini zadatka. Teško pitanje, stvarno, možda i ovo stanje u našoj državi kako je teško, sigurno da i to ima nekog utjecaja. I vi mediji morate više prema sportu, kao evo vi, ova emisija, pozitivno i pisati i govoriti. I govoriti o onim stvarima koje su realne. A jedan od tih razloga, oprosti što sam upao u razgovor, je i stadion. I taj natkrivenost koju smo spomenuli u onome prilogu. Ipak je drugačije, odemo u Imotski ili karikiram, odemo u Sesvete ili odemo u Rudeštu na drugu ligu. Pa kad pada kiša imamo krov nad glavom, briga me kako je vrijeme vani. A na Maksimiru je već to problem. Pogotovo da još zagrebačka publika uvijek bila zahtjevna i tražila nešto. Gospodska. Pa u Komporijač jednog Enriqueza, Sudanija i tako dalje. Može li to klapati uz jednu dobru ili dva dobra pojačanja na onim neophodnim pozicijama o kojima Dinamo stalno trubi? Pa sigurno da može i mora biti dva, tri stranca. Meni je Enriqueza pravi igrač i ja mislim da će on biti osvježenje u Dinamo ako i on ne ode na ljeto. Sigurno da je Zoki našao tu pravu jednu kemiju, pravu kemiju između njih i sigurno da evo, pravi rezultat. I ja kažem, evo, ove godine ako ne uđu, ja ću smatrati neuspješno ovog godine. Ono što je važno je, ipak je i Zoran Mamić je konačno shvatio da ovo je poziv kojim se želim baviti. I to je isto važno, da ti je glava mirna. Pa je, on je selekcionirao u ekipu i bio i sportski direktor. Dobro, ali bilo ono, ću biti sportski direktor, šta će se baviti u životu, jer mi to treba i tako oko sebe ljude koji su isto bili igrači Dinama i sigurno da i to je jedan veliki, znaju kako treba i disati sa klubom, tako da ja mislim, sad se pogodilo sve ono, možda što nije bio ovih godina. Samo koji još rezultati i koji navijač ipak više.